podsjeću, rast u odnosu na isto tromjesečje prošle godine, dakle realni rast je 7%, što mislim da, znate sami da mi u Ministarstvu financija i Vladi u pravilu ne objavljujemo tromjesečne podatke, ali mogu reći da je na tragu naših očekivanja, pa čak u određenim segmentima strukture i bolje. Tako da mislim da s tim podatkom sigurno možemo biti zadovoljni. Oni pokazuje zapravo nastavak dobrih i pozitivnih gospodarskih kretanja unatoč svim izazovima s kojima se suočavamo. Što se tiče same dekompozicije BDP-a, kada gledamo sa proizvodne strane, praktički gotovo sve djelatnosti su u plusu, dakle su zabilježile rast, s tim da posebno treba istaknuti one koji su najveći doprinos rastu bruto dodane vrijednosti dali, a to su trgovina na malo i velikom, prijevoz, odnosno pripremno usluživanje hrane i smještaj. Dakle, dobrim dijelom možemo reći tako i uslužne djelatnosti koje znamo i sami da su u onim kriznim vremenima COVID-a zapravo zabilježile i najveće padove. Što se tiče rashodne strane BDP-a, to ono što možda i malo detaljnije gledamo, najveće stope rasta vidimo kod izvoza roba i usluga, naravno vidimo i visoke stope uvoza roba i usluga, pa je onda ukupni neto doprinos, neto izvoza zapravo blago negativan, međutim posebno mislim da može radovati činjenica da imamo jednu dobar i solidan rast i investicija, ali i osobne potrošnje. Osobna potrošnja je vrlo usko vezana s onim podacima koji sam rekao za trgovinu na malo. Tako da što se tiče same dekompozicije rasta, mislim da također tu možemo biti zadovoljni uz onu opasku koju ja evo već dulji niz godina govorim i ona zapravo na neki način potvrđuje tu jednu strukturu našeg gospodarstva da još uvijek imamo dosta visoku uvoznu ovisnost. I zato i je, kad god imamo i porast osobne potrošnje, porast investicija, porast izvoza roba i usluga, paralelno sa tim bilježimo i snažan porast uvoza roba i usluga. I to je ono što je zapravo izuzetno važno i iz same strukture gospodarstva se vidi, a ja bih rekao i ova krizna vremena su nam potvrdila da treba između ostaloga jačati tu domaću komponentu. Možda u kriznim vremenima smo veći naglasak stavili na hrani i energetici, ali mislim da se vidi i u nekim drugim aktivnostima. Dobri rezultati, ono što sam u kratkom vremenu za vrijeme sjednice Vlade pogledao i samog kratkog priopćenja Državnog zavoda za statistiku, vidimo i dosta solidno kretanje samih općenito uslužnih djelatnosti, dakle i na domaćem tržištu, ali što se tiče samoga izvoza. Tako da, kada sve skupa sumiramo, mislim da je jedan dobar podatak na tragu pozitivnih vijesti s početka ovoga tjedna, a u iščekivanju, ja se iskreno nadam, dodatnih i novih pozitivnih vijesti idući tjedan kada budu objavljena konvergencijska izvješća za zemlje članice, odnosno tako za Hrvatsku.